U našoj specijalnoj bolnici Naftalan vrlo uspješno se liječi i rehabilitiraju kronične kožne bolesti kao i reumatske bolesti. Jedna od najčešćih kroničnih kožnih bolesti je vulgarna psorijaza. Vulgarna psorijaza je vrlo česta kronična kožna bolest, a boluju negdje oko 2 do 3% stanovništva u cijelome svijetu. Stoga pretpostavlja se da u Hrvatskoj ima negdje oko 80.000 bolesnika. Za bolest psorijazu karakteristično je da se promjene u obliku ljusaka najčešće nalaze u vlasištu, zatim laktovima i koljenima, a ponekada psorijaza može i zahvatiti cijelu kožu. Stoga su pacijenti vrlo zadovoljni tretmanom kojeg ovdje u našoj specijalnoj bolnici dobivaju. Mi u našoj specijalnoj bolnici Naftalan smo u mogućnosti tretirati naše bolesnike standardnim oficijalnim medicinskim postupcima, a ono što je karakteristično za našu specijalnu bolnicu je da liječimo prirodnim ljekovitim činiteljem kao što je to naš Naftalan. Naftalansko ulje je karakteristično za ovaj kraj i možemo ga slobodno nazvati da se radi o ljekovitoj nafti. Budući da imamo već dugogodišnje i veliko iskustvo sa prirodnim ljekovitim činiteljem kao što je to prirodna ljekovita nafta, Naftalan, isto tako i geotermalnom vodom. Rezultati liječenja sa naftalanskim uljem je vrlo lako primjenjivo, tako da nakon naftalanskih kupki kome se bolesniku ovdje indicira, može nastaviti terapiju kod kuće apliciranjem, to jest premazivanjem oboljelih mjesta na koži naftalanskim kremama i naftalanskim uljem. Nakon tretmana od nekoliko tjedana, najčešće, gotovo kod većine bolesnika, dolazi do poboljšanja promjena na koži uz gotovo na pojedinim mjestima i nestanak psorijatičnih promjena, to jest nestanak ljusaka. Bolesnici su vrlo zadovoljni i ponovo dolaze gotovo godišnje najmanje jedanput na tretman našim prirodnim ljekovitim činiteljima. Isto tako mi možemo bolesnike tretirati i standardnim oficijelno medicinskim postupcima kao što su fototerapija, fotokemoterapija. Dakle, kod bolesnika možemo u našoj ustanovi indicirati i primijeniti sve do sada poznate oblike terapija kao što su to i lokalna terapija, a isto tako i ostala sistemska terapija poznata u cijelome svijetu.